Marko, ustaj se, zaspao si. Joj, tak mi se spava. Marko, diži se brzo. Znaš da ti je danas rođendan. Danas će doći puno tvojih prijatelja na rođendan. Moramo spremiti sobu. A joj, mama, pa ja sam zaboravio da danas imam rođendan. Pa da, danas će doći moji prijatelji iz dječjeg vrtića i male škole. Satovi su prolazili. Došla su 4 sata. Odjedanputa počelo je zvoniti zvono. Dolazili su Markovi prijatelji iz dječjeg vrtića i male škole. Kada su djeca došla u sobu u kojoj su mama i tata priredili slavlje za Markov rođendan, bili su jako iznenađeni. Na stolu je bilo puno finih kolača i sokova, a po sobi su bili baloni. U balonima je bila neka mala porukica, neki mali papirić na kojemu je nešto pisalo. Bilo je to iznenađenje. I kada su se svi skupili, onda je počela igra otvaranja balona. Svako dijete koje je otvorilo balon imalo je neki zadatak. Nešto napraviti, otpjevati, odglumiti, odigrati. To se jako svidjelo djeci. Uživali su u jednoj takovoj igri. A pitali su Marka, a Marko, kad ćemo paliti svijeće? Kad ćemo ih gasiti? A Marko je rekao, to je tajna moje mame. To ne znam ja. To samo mama zna. Odjedanput se čulo zvono. Ono pravo zvono zvoni. Cin, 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 cin. Marko je pomislio, pa nije valjda Sveti Nikola? Ma ne, pa još njegovo vrijeme nije. On tek dolazi ono kad padne snijeg. Ma nije Sveti Nikola. Zvonce je još jače zvonilo. Ista su djeca pomislila, pa je, to je Sveti Nikola. A ne, samo tako zvoni zvono kad dolazi Sveti Nikola. Ali, pa nismo ni čižme očistili, ni stavili ih u prozor. I Marko je potrčao do vrata da otvori, a za njim su potrčali i njegovi prijatelji. Otvorili vrata, ali nigdje nikoga. Soba je bila prazna. Zatvorili su vrata i ponovno se nastavili igrati. Zvono je opet počelo zvoniti i čula se pomalo pjesma, a mama i tata su ulazili u sobu. Mama je nosila na rukama tortu i mama i tata su pjevali jednu pjesmicu. Lijepo ime Marko, Marko, Boga živio. Lijepo ime Marko, Marko, Boga živio. Mnogo ljeta sretan bio, mnogo ljeta živio. Mnogo ljeta sretan bio, mnogo ljeta živio. Ali i tata je nešto donio. Tata, a što je ovo? Kakva je to knjiga? A tata mu kaže, to je jedna lijepa, lijepa slikovnica. Slikovnica? Ovako debela. Pa to je neka posebna slikovnica. Govori
o nekome. A o kome tata govori? Slikovnica govori o onome koji je stvorio nebo i zemlju. To je Biblija mladih i za djecu. Ti si mi puno pričao. Sada ću ti još više pričati i čitati iz Biblije o onome koji je stvorio nebo i zemlju. Kad je stvorio prve ljude, pa sve tamo do Isusa Krista, Božjeg Sina koji je došao na svijet. A i o Svetom Nikoli, tata? A ne, ovdje nema Svetog Nikole, ali to ću ti posebno ispričati tko je bio Sveti Nikola. Hoće pisati i o mome djedu koji je umro, pa smo trebali ovih dana ići na selo, na groblje. A nema o djedu koji je umro, koji je bio jako dobar, ali ću ti i o njemu pričati. Da, on je umro, on je kod onoga koji je stvorio nebo i zemlju. A što on tata tamo radi? Uživa, gleda Boga i divi se Bogu. Deda je bio jako dobar na zemlji i on je umro, a sada je kod dragog Boga. A kako se tata zove onaj dan kad smo mi trebali ići? A to se zove Svi sveti. A što to znači? To znači da taj dan slavimo sve one koji su na zemlji bili dobri, a sada su kod Boga. Ne znamo im ime, ne znamo im ni prezime, a ima ih jako puno. Ali nažalost, ima i oni koji baš nisu bili uvijek jako dobri na zemlji, koji baš nisu slušali Boga. Pa oni su ne baš tamo gdje je tvoj djeda, ja se nadam, u raju, nego oni su u jednom mjestu gdje moraju još biti neko vrijeme da bi ugledali Božje lice. Evo, pa za njih se moramo moliti. Pa, tata, znači pričat ćeš mi i o njima. Hoću, pričat ću ti. O Svetom Nikoli, da, i o Svetom Nikoli. A evo sada ću otvoriti pa ću ti pokazati kako izgleda. I tata je otvorio Bibliju i pokazao svome Marku i djeci kako izgleda Biblija. I rekli bi slikovnica biblijska. Prekrasno. Opet zvoni zvonce. Tko sad? Pa sad je doista Sveti Nikola. Ma ne, kaže mama, nije Sveti Nikola. Nešto drugo sada. A što sada opet? Sad ulazi u sobu Markov stariji brat i sestra i pjevaju pjesmicu Netko stvori. I oni su to otpjevali i rekli su djeci, idemo sad svi zajedno otpjevati. Pridružite nam se. I djeca su počela pjevati Tko stvori. Tko stvori ovu našu zemlju, ovu našu zemlju? Tko stvori ovu našu zemlju, ovu našu zemlju? Naš dobri Bog. Tko stvori visoke planine, visoke planine? Tko stvori visoke planine, visoke planine? Naš dobri Bog. Tko stvori valovito more, valovito more? Tko stvori valovito more, valovito more? Naš dobri Bog. Tko stvori
blistajuće zvijezde, blistajuće zvijezde. Tko stvori blistajuće zvijezde, blistajuće zvijezde? Naš dobri Bog. Tko stvori lepršave ptice, lepršave ptice? Tko stvori lepršave ptice, lepršave ptice? Naš dobri Bog. Tko stvori mene, tebe, njega, mene, tebe, njega? Tko stvori mene, tebe, njega, mene, tebe, njega? Naš dobri Bog. Markova sestra Marija je rekla: mogli bi pjevati u jednom malom dječjem zboru. Ja sviram u crkvi, imam i vjeronauk u školi. Baš bi bilo lijepo da budete moj mali zbor. I djeca su povikala: hoćemo, mi ćemo biti prvi mali dječji zbor. A kako ćemo se zvati? Pa idemo zbor anđeli. Dobro, moji anđeli. Evo, sutra je nedjelja. Ja vas pozivam da svi dođete na svetu misu. I moramo nešto i otpjevati. Idemo naučiti jednu lijepu pjesmicu. Evo, mi smo tu kao braća i sestre. Pa ćemo otpjevati pjesmicu: tu pred tobom stojimo mi, ko braća sva. Primi nas, čuvaj nas, o Bože naš. Tu pred tobom stojimo mi, ko braća sva. Primi nas, čuvaj nas, o Bože naš. Primi nas, čuvaj nas, o Bože naš. Tebi sada pjevamo svi, aleluja. Budi nam u srcu, o Bože naš. Budi nam u srcu, o Bože naš. I Markova sestra je još jedan puta to ponovila, otpjevala i djeci se svidjelo i rekoše: idemo, sutra ćemo pjevati pjesmu. Pred tobom stojimo mi. Baš nam je lijepo, vikala su djeca. Mi smo ovdje ko braća i sestre. Onda je Ivanova sestra rekla: da, mi potječemo iz različitih obitelji, ali Bog, on nam je naš zajednički otac. On je naš nebeski otac. I mi smo zato braća i sestre. Bog nas je sve stvorio. Sada ćemo zapjevati još pjesmicu. Veselimo se svi i Bogu kličimo. I radosno sad pjesme pjevajmo. I zapjevaše djeca složno: veselimo se svi. Kada su svi otišli, Ivica je već bio umoran i rekao je mami i tati: mama i tata, ja idem spavati. Idem se odmoriti. I tako je Ivica otišao spavati. Cijelu noć je sanjao o proslavi svog rođendana. Takav nikad rođendan nije imao. Bilo je prekrasno, veselo i puno je razmišljao o svemu što se danas dogodilo. Tako je došlo i jutro i opet sat je kucao: bratec Martin, bratec Marko, probudi se.
idemo u crkvu, danas je ponovno novi dan. Danas ćemo pjevati pjesmu Tu pred tobom stojimo mi. Danas nastupa prvi put novi dječji zbor. Anđeli.